Jesi li se ikada zapitao kako tvoj pas zna kada ćeš se vratiti kući? Čini se kao da ima sat u glavi, zar ne? Danas ćemo otkriti kako psi prepoznaju vrijeme i kako znaju da se približavaš domu. Ako ti je ovo zanimljivo, obavezno lajkaj video i podijeli svoja iskustva u komentarima. Psi nemaju satove kao mi, ali koriste osjetila da prepoznaju protok vremena. Njihov nos igra veliku ulogu. Dok vrijeme prolazi, mirisi u kući se mijenjaju i polako nestaju. Pas može osjetiti kada je tvoj miris najslabiji, tada zna da je prošlo puno vremena od kada si otišao. Psi također prate dnevne rutine. Ako svaki dan odlaziš i vraćaš se u isto vrijeme, tvoj pas povezuje tu rutinu s određenim događajima tijekom dana. Možda je čuo zvukove vani, poput zvona na crkvi ili automobila koji prolaze u isto vrijeme svaki dan. Još jedna zanimljiva stvar, psi mogu naučiti prepoznati zvukove. Automobil, koraci ili čak otvaranje vrata mogu biti signali da dolaziš kući. Psi imaju izuzetno osjetljiv sluh i mogu prepoznati čak i male zvukove iz daljine. Kada tvoj pas osjeti da se vraćaš, ne samo da te čeka, on je uzbuđen jer te napokon vidi nakon cijelog dana. Njihov instinkt za prepoznavanje vremena temelji se na povezanosti s tobom i želji da budu uz tebe. Dakle, tvoj pas možda ne zna točno koliko je sati, ali itekako osjeća kad je vrijeme da te vidi. A tebi, svaki put kad uđeš na vrata, pruža onaj nezamjenjivi trenutak sreće. Kako tvoj pas reagira kad se vraćaš kući? Napiši u komentarima i ne zaboravi lajkati video.